Pa gledajte, Srbija prije 7 dana je donijela njihov načelnik štaba, kako se već to zove, je dao prijedlog vladi, kod njih to ne ide sigurno bez suglasnosti, da se uvodi obvezni vojni rok 4 mjeseca. Tako da, s druge strane, mi imamo jučerašnju proslavu takozvane Republike Srpske, gdje je Orban podržao gospodina Dodika. Isto tako ja napominjem ponovo, pojačujem, izgleda jedini sam ja koji je to pričao u ovoj državi, da je Viktor Orban proglasio Republiku Srpsku počasnim susjedom Mađarske. Ja ne znam, vi svačate o čemu mi pričamo. Pa jel imate, ako ste, imate ženu i u braku ste, nemate počasnu ženu, ali imate ili nemate ženu? Kako može biti počasni susjed? To je oksimoron, mislim, ili ste susjed ili niste susjed. Šta to znači uopće? Ja ne mogu vjerovati da naše ministarstvo vanjskih poslova uopće nije reagiralo na to. Ne može, postoji između Mađarske, Republike Srpske je Hrvatska. Slavonija je između te dvije. Kako se može biti počasni susjed? Šta to znači? Kakve su to aspiracije uopće na to? Što se tiče ovog drugog dijela, pa mi stariji znamo otprilike kako je to bilo u školama. Bio je taj neki predmet, kako se već zvao, je li to ono i DSZ ili bilo kako, ali predmet u kojoj se, znači, obuka se ljudi znaju rastaviti pušku, da neke ostale stvari, nekako gađanje, nešto, neke stvari, osnovne obuke koje se mogu vrlo brzo uvesti u školski program već na godinu. Jer mi moramo znati da mi u slučaju nekakve ratne ugroze, a ovo su vremena na koja moramo biti spremni sve i svašta, ja ne prizivam ništa, i dao Bog da nam nikad ne bude trebalo, ali nekakav minimum da mi našu djecu obučemo neke osnovne stvarima, šta ćemo sutra pozivati djecu koja nikad nisu vidjela oružje. Svi sjesti gdje mi guramo našu djecu. Znači, prvo, to je mislim nešto najbrže, a nakon toga mislim da je nekakav 60 dana obvezni vojni rok koji bi bila neka obuka, da je to nekakav minimum koji ćemo mi morati kad tad uvesti. Mi od toga nećemo baš pobjeći.